Dugogodišnji Marovićev tjelohranitelj Nenad Krstajić, pored toga što je kod tužioca Miroslava Turkovića proveo skoro sat, nije imao mnogo toga da kaže. Tvrdio je, kako nezvanično saznajemo, da nikada nije prisustvovao razgovoru Svetozara Marovića i Veselina Mujovića, niti čuo da pričaju o novcu. Nije mogao da se sjeti ni kada je Mujoviću predao kovertu koju je Marović po njemu poslao. Objasnio je samo da mu je kesu u kojoj je bila zatvorena koverta Marović dao da odnese Podgoričaninu, te da mu je predao u jednom budvanskom kafiću. Pretužiocem je također naveo da kovertu nije otvarao, kao i da je Mujoviću predao u jednom lokalu u kome su njih dvojica bili sami. Mujovićev advokat ove navode nije mogao da komentariše. Zbog tajnosti ja o tome danas ne mogu da pričam. Vuksanović međutim iznosi primjedbe na to kako se postupak vodi. Meni je žao što je na ovaj predmet stavljen oznaka tajnosti, jer bi se javnost uvjerila da se radi o jednom kafkijanskom procesu gdje pojedinac nema nikakvu šansu protiv optužbi koje nisu ničim utemeljene. Vuksanović nam je potvrdio da je planirano saslušanje još 3 svjedoka. Veselin Mujović je uhapšen 18. februara zbog sumnje da je od Svetozara Marovića uzeo ukupno 890.000 eura kako bi mu navodno omogućio bolji status u istragama koje tužilaštvo vodi protiv njega i članova njegove porodice.